Ja sam Miodrag Vanarik, bivši učenik škole Sava Pejanović. Sad mi je 30 godina od polumature. U moje vrijeme je bilo po 5 odjeljenja po 30 učenika, sad ne znam koliko je. Preporučujem roditeljima da upišu svoju djecu, jer ovo je jedna od najboljih škola u Podgorici. Hvala škola, Kumara. Što će kome škola danas? Jedino je to zbog toga glasanja, ja ne znam gdje ću glasati, ako je slušaj.